Dragi naši gledatelji, dobar vam dan. Dobrodošli u emisiju Dnevni divan. Družimo se s vama i ovog kišnog petka, a pogledajte što smo vam pripremili u nastavku. Općina Bošnjaci, Odjel za kulturu i savjet mladih te osnovna škola Bošnjaci povodom proslave Martinja pripremaju niz zanimljivih događaja. Dječju predstavu, promociju zbirke pjesama, izložbe slika i bogat glazbeni program. Projekt Plesna mreža Hrvatske iz Zagreba došao je u svoju završnicu. Glavni partner im je glazbena škola Josipa Runjanina Vinkovci i plesni odjel škole suvremenog plesa Ane Maletić. Razvoj publike suvremenog plesa u Vinkovcima i razvijanje ljubavi prema scenskom pokretu osnovni je cilj projekta. Na najvažnijem kineskom međunarodnom uvoznom sajmu China International Import Expo, koji se održava u Šangaju od 5. do 10. studenog u sklopu Hrvatskog nacionalnog paviljona, održan je jučer Hrvatski dan, susret hrvatskih tvrtki s brojnim kineskim partnerima u organizaciji Hrvatske gospodarske komore i Hrvatske turističke zajednice. Sudjelovanje Hrvatske na sajmu pridonijet će povećanju hrvatskog izvoza u Kinu, jačanju kineskih investicija u Hrvatsku, kao i rastu broja kineskih turista u Hrvatskoj. Dragi gledatelji, zabavite se uz naše goste i ostanite uz naš program. U nastavku ćemo, dragi gledatelji, pogledati pregled dnevnih vijesti i detaljnu vremensku prognozu. Hrvatski sabor raspravljat će o prijedlogu novoga kalendara blagdana i spomendana kojim se među ostalim Dan državnosti vraća na 30. svibnja, datum na koji se obilježavao do 2001. godine i koji označava konstituiranje prvoga višestranačkog demokratskog sabora 1990. godine. Druga promjena odnosi se na 18. studenog koji postaje Dan sjećanja na žrtve Domovinskog rata i Dan sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje i bit će neradni dan. Prema prijedlogu se modificira i nekoliko spomendana koji nisu neradni dani. Tako će 15. siječnja uz Dan međunarodnog priznanja postati i Dan mirne reintegracije Hrvatskog Podunavlja, a 9. svibnja obilježavat će se kao Dan Europe i Dan pobjede nad fašizmom. Dan neovisnosti bi se prema novom prijedlogu obilježavao 25. lipnja na dan na koji se dosad slavio Dan državnosti i ne bi bio više blagdan nego spomendan, a 8. listopada postao bi Dan Hrvatskog sabora. Petnaestak pacijenata je bez objašnjenja u posljednjih nekoliko mjeseci odustalo od ugradnje proteze koljena u klinici za traumatologiju. Jedan pacijent potvrdio je da je dobio poruku gdje se upozorava kako se u javnim ustanovama, znači državnim ustanovama u Republici Hrvatskoj, ugrađuju neadekvatni implantati, kaže docent primarius doktor znanosti Srećko Sabalić, predstojnik klinike za traumatologiju KBC Sestre Milosrdnice. Tko je i kako došao do popisa pacijenata i njihovih brojeva, te im slao uznemirujuće poruke, istražuje se. Podaci se čuvaju u bolnicama i u odjelima koji se time bave, istražit će se i vjerujem da će se pronaći tko je dao te podatke, rekao je ministar zdravstva Milan Kujundžić. Grad Vukovar dobio je modernu atletsku stazu. Riječ je o dodatnom sportskom sadržaju uz šetnice uz Dunav ili uz park u šumi Adica na kojoj građani mogu rekreativno trčati. Investicija izgradnje atletske staze vrijednosti je 5,5 milijuna kuna, od čega je 3,5 milijuna kuna uloženo u pripremu staze za postavljanje obloga, a preostalih 2 milijuna kuna uloženo je u postavljanje tartan staze. Nakon ove prve faze uslijedit će i druga faza radova, izgradnja parkirnih mjesta u neposrednoj blizini stadiona HNK Vukovar 91, slačionica i tribina. Nastavlja se štrajk u osnovnim i srednjim školama Hrvatske. Danas štrajkaju škole u Vukovarsko-srijemskoj i Karlovačkoj županiji, a u ponedjeljak će štrajkati škole u Splitsko-dalmatinskoj i Požeško-slavonskoj županiji. Poručili su čelnici dvaju sindikata prosvjetnih radnika koji štrajkaju već 20. dan. Predsjednik Nezavisnog sindikata zaposlenih u srednjim školama Hrvatske Branimir Mihalinec ocijenio je kako je prosvjed na Markovu trgu pokazao da zahtjevi za povećanjem koeficijenata nisu zahtjevi sindikalnih čelnika,
već mnogobrojnog članstva koje se tamo okupilo. 5000 ljudi jednoglasno podržava zahtjeve i spremno je ići do kraja, a ostalih 63.000 članova su u štrajku. To je snažna poruka vladi, ustvrdio je Mihalinec. U Narodnoj knjižnici i čitaonici Svetog Benedikta u Nuštru jučer je održana radionica osmišljavanja i dizajniranja slikovnice. Učenici prvih i trećih razreda osnovne škole Zrinskih Nuštar pisali su i oslikavali vlastitu slikovnicu pod vodstvom svoje učiteljice Sanje Lovrić. Radionica je održana u sklopu Mjeseca Hrvatske knjige i akcije U ritmu čitanja, koja traje od 15. listopada do 15. studenog diljem Hrvatske. Godinama sa svojim učenicima sudjelujem u natječaju Moja prva knjiga, a prva knjiga svakog djeteta je slikovnica, pa su tako radeći na tim natječajima nastale prekrasne dječje priče koje srećom neke sam sačuvala, neke su mi vraćene i sačuvala sam i danas uživam u njima. Imali smo predstavljanje knjige Julijane Adamović Divlje guske, zatim su to bile radionice, čitanja javna i pozivam evo ovom prilikom 11.11. na dan Hrvatskih knjižnica. Imat ćemo besplatan upis i obnovu članstva, pa svi koji žele postati članovi knjižnice mogu doći i upisati se na taj dan. Vrijeme. Umjereno i pretežno oblačno uz više sunca u Dalmaciji i na istoku Hrvatske. Ujutro u unutrašnjosti magla. Od sredine dana mjestimične kiše bit će na sjevernom Jadranu i u Gorju, a u noći na subotu u većini krajeva. Lokalno je moguća obilnija oborina. Na kopnu vjetar slab do umjeren jugoistočni i istočni, a na Jadranu jugo koje će tijekom dana jačati na jako. Najviša dnevna temperatura između 12 i 18 stupnjeva Celzijevih, u Dalmaciji malo viša. U nastavku nam slijede informacije o stanju na cestama Hrvatskog autokluba. Prekinut je promet na dionici državne ceste Gračac-Knin između mjesta Grab i Vučipolje zbog radova. Obilazak je cestom Gračac-Obrovac-Benkovac-Knin i obrnuto. Zbog pojačanog prometa i prometne nesreće u zoni radova na zagrebačkoj obilaznici A3 i A4 između čvorova Kraljevečki Novaki i Kosnica, na mostu Sava i smjera Varaždina u smjeru zapada A4 vozi se usporeno. Zbog magle vidljivost je mjestimice smanjena u središnjoj i sjeverozapadnoj Hrvatskoj, Slavoniji, Lici i na širem riječkom području. Pojačan je promet na gradskim cestama i obilaznicama, a zastoji su mogući na dionicama na kojima su u tijeku radovi. U nastavku, dragi gledatelji, vrijeme je za trening. Ostanite fit u splavu i pogledajte nove vježbe za vas. Da,
Za danas smo pripremili jedan visoko intenzivni intervalni trening gdje smo napravili kombinaciju kardio vježbi i vježbi snage. Imamo 8 različitih vježbi, znači da je jedna kardio vježba, nakon toga 20 sekundi se radi vježba snage kako bismo imali znači, topljenje masnog tkiva plus oblikovanje tijela. Znači jedan odličan trening kako bismo danas pripremili tijelo za ljeto. Kao što smo rekli, imamo 4 kardio vježbe, 4 vježbe snage. Kardio vježbu radimo 40 sekundi, nakon toga odmah bez pauze radimo vježbu snage. Pokušajte svih 8 vježbi odraditi bez pauze, nakon toga odmorite minutu, dvije i krugove ponovite 4 do 5 puta. Okay, može. Prva vježba koju radimo, jumping jack, jaco može. 40 sekundi radimo. O jumping jacku smo već sve rekli, pa ne moramo stalno ponavljati, ali znači najbitnije je disanje, najbitnije od svega je da date u svakom treningu 100%. Samo maksimalno, to je to. Dobro, sljedeća vježba ide čučanj odmah, bez pauze, samo probajte nastaviti. S obzirom da je ovdje naglasak znači na snagu, ne morate žuriti, nije bitna brzina, bitna je forma, bitno je da što više mišića uključite, da angažirate cijelo tijelo. Aktivirajte trbušnjake, leđa, gluteuse, prednju stranu, natkovnicu, stražnu stranu, listove, sve čvrsto. To je to. Dobro. Nastavljamo sa vijačom. Tu isto možete raditi sa vijačem ili možete simulirati bez vijače. Može. Ne mora biti striktno bez pauze, vi slobodno stanite, malo odmorite, uzmite zraka, popijete vode i nastavite dalje raditi, ali cilj je što brže ići, što više napraviti. Možete ovako, znači ako nemate vijaču ili ako ne ide preskakanje, možete slobodno simulirati. Ok, super, može iskoraci. Znači, još jedna vježba snage, kao što sam rekao, nije bitna brzina, forma i bitno je da što više mišića uključite u pokret. Ako je prejednostavno, bez opterećenja, slobodno uzmite nešto što imate pri ruci ili ako imate utege, kettlebell ili bilo što slično, možete iskoristiti. Ajmo još 3 sekunde. Dobro, nakon toga radimo touchdown, još jedna kardio vježba, vježba je 40 sekundi, leđa su ravna, širimo noge, lagano se spuštamo u koljenu. Ispuštamo ruku dolje na pod. Koncentrirani smo na pokret. To je odlično, imamo još malo. Kod kardio vježbi maksimalno idete, dajte sve od sebe, a kod vježbi snage možete malo usporiti, više se koncentrirati na formu izvođenja. Dobro. Dolje idemo, radimo sklekove. Kao što znate, dvije varijante, imamo regulirane i modificirane, ja ću raditi modificirane sklekove. Dlanovi su ispod ramena, laktove usko uz tijelo, koljena su dolje, ispuštamo se, glava je u produžetku kralježnice, znači u prirodnom položaju, nemojte gurati glavu prema tlu. Eto imaš 2 sekunde. Super, može idemo gore. Zadnja kardio vježba su marinci. Čučanj, sklek, skok i marincima smo već sve rekli, tako ne moramo svaki puta ponavljati. Znači lagano spuštamo čučanj, zabacimo noge, sklek i gore. I postoje varijante bez sklekova, jer jednostavno da samo spustimo dolje i radimo skok. To je to, super. Ako radite bez skleka, možete napraviti puno brže i puno više ih možete napraviti. Evo, to je super. Ok, odlično. I posljednja vježba koju radimo je plank. Spustimo se dolje, može, spojimo stopala, cijelo tijelo je pod tenzijom, trbušnjake čvrsto, leđa, laktovi su ispod ramena, ruke su čvrsto, gluteusi su aktivirani, pogled prema dolje, glava u ravnini kralježnice u prirodnoj putanji i to je to. I dišemo lagano, lagani udisaj na nos, izdisaj na usta, samo kratko. I to je to. Ok, super. To je bilo to. Znači 8 vježbi, kardio vježba 40 sekundi, vježba snage 20 sekundi, 4 do 5 krugova, imate vrhunski trening.
Vrijeme je za hit dana, a to je danas prljavo kazalište Ruža Hrvatska. Ruža, moja ružice, sve sam suze isplakao, noću zbog tebe, ruža.
Dragi gledatelji, danas vam dijelimo ulaznice za gradsko kazalište Joze Ivakića za predstavu komediju Za umrijet od smijeha Kristofera Duranga u režiji Marija Kovača. Predstava će se održati u subotu. Izvešće je glumci Gordana Gađić i Marko Torjanac. A možete nazvati dakle na brojeve telefona 032 492 865 ili 032 492 866. Ako želite pogledati ovu izvrsnu komediju, dijelimo vam dva put po dvije ulaznice. A nešto malo o samom sadržaju te komedije. Dakle, u režiji Marija Kovača, produkciji Planet Arta i Teatra Rugatino, glavni junaci ove komedije Gordana Gađić i Marko Torjanac nalaze se na putovanju u budućnosti, ujedno tragaju za odgovorima na pitanja iz sadašnjosti. Moramo li poludjeti kako bismo uopće ostali normalni? Smijemo li biti autentični u suvremenom svijetu? Jesmo li dovoljno hrabri za takvo što ili se moramo skrivati u snovima? Ili točnije, čije snove sanjamo, treba li na njih pristati ili je krajnje vrijeme za prelazak na neku višu razinu? Evo, ako se želite zabaviti, malo nasmijati i opustiti, sutra je predstava u 20 sati u Gradskom kazalištu Joze Ivakića. Slobodno nazovite na naše brojeve telefona jer vam dijelimo dva put po dvije ulaznice. A u nastavku, dragi gledatelji, pogledat ćemo prilog. Na najvažnijem kineskom međunarodnom uvoznom sajmu China International Import Expo, koji se održava u Šangaju od 5. do 10. studenog, održan je Hrvatski dan jučer, gdje su se hrvatske tvrtke susrele s brojnim kineskim partnerima i u organizaciji Hrvatske gospodarske komore i Hrvatske turističke zajednice. Po prvi put predstavljena je hrvatska gospodarska i turistička ponuda na kineskom tržištu i na taj način otvorila su se nova vrata hrvatskim tvrtkama s obzirom na sve veći interes hrvatskih tvrtki za kinesko tržište, sudjelovanje na sajmu pridonijeće povećanju hrvatskog izvoza u Kinu, jačanju kineskih investicija u Hrvatsku, kao i rastu broja kineskih turista u Hrvatskoj. Pogledajmo prilog. Kinesko tržište otvara svoja vrata cijelom svijetu na području gospodarstva, okreću se uvozu i smanjenju trgovinskog suficita, a mogućnost suradnje vide i hrvatski gospodarstvenici, naglasio je Luka Burilović, predsjednik Hrvatske gospodarske komore, na Međunarodnom uvoznom sajmu u okviru Hrvatskog dana. Moram reći da sam iznimno zadovoljan održavanjem Kinesko-Hrvatskog poslovnog foruma danas u Šangaju, u prostorima Hrvatske gospodarske komore i Ureda Hrvatske turističke zajednice, prije svega zato što je pokazan veliki interes gospodarstvenika i sa strane hrvatskih poduzetnika, ali prije svega kineskih. Ovaj poslovni forum je organiziran u sklopu velikog drugog uvozno-izvoznog sajma. Time su Kinezi pokazali sa ovim sajmom da su zainteresirani za uvoz inozemnih proizvoda i tu svakako hrvatski poduzetnici traže svoju priliku. Otvara perspektivu hrvatskim poduzećima ne samo u segmentu plasmana poljoprivrednih i prehrambenih proizvoda, već i visokotehnoloških proizvoda. Ovdje je dosta velik broj kineskih kompanija koji bi željeli surađivati s hrvatskim tvrtkama. Jedan dio njih zainteresiran je za investicije u Hrvatskoj, a jedan dio je ovdje kako bi sa hrvatskim partnerima osigurao njihov dolazak na kinesko tržište. Na gospodarskom sajmu se pojavilo 30 respektabilnih kineskih tvrtki. Kineski investitori prepoznaju Hrvatsku kao potentnu investicijsku destinaciju. Nakon što sam poslušao brojne izlagače, državne službenike i čelnike Kine, ustanovio sam da imamo jako dobre međudržavne odnose i suradnju s Hrvatskom. O budućnosti otvaraju nam se brojne mogućnosti za nove poslove u gospodarstvu u Hrvatskoj. Dobili smo internacionalnu priliku za promoviranje suradničkih odnosa s našom tvrtkom, kao i priliku da u najboljem mogućem svjetlu predstavimo kinesko poduzetništvo. Kina je veliko otvoreno tržište koje daje brojne mogućnosti poduzetnicima iz Hrvatske. Jedna od njih je i Maja Kardum iz Rijeke koja je otvorila tvrtku u Šangaju. Bavi se logistikom i distribucijom proizvoda iz Hrvatske. Mi smo jedna od prvih hrvatskih tvrtke koje smo otvorili svoje poslovanje u Kini. Imamo svoju poslovnicu u Šangaju i u Rijeci. Dakle, krenuli smo iz Rijeke, a sada smo svoje poslovanje proširili i na kinesko tržište. Ovakvi forumi su nam jako bitni u našem poslovanju. Kako navode iz Hrvatske gospodarske komore, Hrvatska je povećala izvoz na kinesko tržište za 25%, što dokazuje da možemo kao država konkurirati na tako velikom tržištu, a prilika za suradnju ne nedostaje.
Ja sam član IAM grupe. Bavimo se pograničnom trgovinom i možemo mnogo pomoći poduzećima i kompanijama koji žele uvoziti i izvoziti iz Kine. Na pitanje novinara o tome koliko pozna Hrvatsku, ovaj kineski poduzetnik je istaknuo da nikada nije bio u Hrvatskoj, ali bi ju rado posjetio. Nisam nikada bio u Hrvatskoj, ali sam na televiziji vidio da je zemlja predivna. Da mi se pruži prilika, rado bih otišao u Hrvatsku vidjeti brojne predivne krajeve i upoznati hrvatsku kulturu. Ja mislim da ću sigurno doći i mogu reći da je to moj plan za budućnost. Brojne prednosti se otvaraju Hrvatskoj ovakvom suradnjom s Kinom. Možemo ponuditi nešto inovativno, zdravo i prirodne domaće proizvode što se posebno cijeni u Kini. A Hrvatska prisutnost na sajmu izvrsna je prilika za održavanje i produbljivanje postojećih poslovnih kontakata na ovom velikom tržištu. Kinezi su, što je dokazao i ovaj susret, s druge strane uvelike zainteresirani za hrvatsku kulturnu, prirodnu, gastronomsku i pustolovnu turističku ponudu. Općina Bošnjaci, Odjel za kulturu i Savjet mladih iz Bošnjaka i Osnovna škola Bošnjaci povodom proslave Martinja pripremaju niz zanimljivih događanja. Dječju predstavu, promociju zbirke pjesama, izložbu slika i bogat glazbeni program. Više o svemu reći će nam naši današnji gosti iz Bošnjaka, a to su Andrija Juzbašić, načelnik općine Bošnjaci. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan i pozdrav svim gledateljima Plave Vinkovačke televizije. Antun Lešić, savjetnik načelnika općine Bošnjaci za kulturu. Dobar dan. Dobro nam došli. I Dominik Hudolin, predsjednik savjeta mladih općine Bošnjaci. Dobar dan i vama. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Evo, za početak ja predlažem da nam načelnik kaže, s obzirom da je ovo vaše zbivanje dosta zanimljivo ovoga vikenda i planirate dosta toga, par uvodnih riječi. Pa evo, ja bih se prvo zahvalio, kao što vi kažete, i na promociji Plavoj Vinkovačkoj televiziji koja nas je pratila za ovaj naš festival glumca koji je trajao preko mjesec dana i našeg uspomena na našeg Vanju Draha, odnosno festival glumca i bio je pod nazivom Dan Vanje Draha. To je prošlo stvarno fantastično uspješno i svi ovi događaji za kulturu mislim da smo stavili na jedan nivo uključujući kako savjetnika Antuna, evo sada i Dominika sa njegovim savjetom mladih koji su se evo potrudili i startali su više nego ambiciozno, što je jako dobro i za našu općinu, za naše mjesto Bošnjaci. Oni su dobili nove prostore i mislim da će poboljšati još uvijek ovaj društveni život i rad mladih. I evo ima i anketa šta bi oni voljeli, šta bi željeli. Doprinesemo i ovim mjerama o stipendija, nagrade. Mislim da ćemo ove godine imati 25 stipendija, nikad u povijesti toliko. Za ove žene koje rode isto ćemo povećati za duplo sredstva rodiljne naknade. Tako da evo sve pokušavamo da mladost, znači, uključimo u rad općine i da što više ljudi na radost i u nas ostanu u našem mjestu. A koliko mjesto ima stanovnika? Pa evo, po zadnjem popisu je bilo 3901 onih stalnih sa povremenim 4200, sad smo tu negdje oko 3500-600, to su sad podaci više onako neslužbeni, jer to ćemo utvrditi 2021. Ali s obzirom na druge općine iz Bošnjaka nema takvog velikog iseljavanja. Ja kažem da mi uvijek imamo najviše iseljavanja u Županju, jer smo praktički spojeni. Evo, to je lijepo čuti da je ipak nekakva egzistencija moguća i za mlade i za stanovnike vašeg mjesta. Pa jest, da. Evo, kad sam startao kao načelnik, bilo je negdje 125 korisnika socijalne pomoći, sad ih ima samo 25. Baš onih najpotrebitijih, da ne kažem više ljudi koji su bolesni, nepokretni i tako. Evo, to je pohvalno. Obilježavate vaš i crkveni god, je li tako, Martinje? Pa jeste, da, nešto se normalno događa u restoranima, jedan dio, evo, Savjet mladih je organizirao, Odjel za kulturu je organizirao, to će više Antun i predsjednik Savjeta mladih Dominik Hudolin reći, a evo ja ću samo reći da mi kao općina dajemo njima podršku sa što više događanja, a da ne budemo opet konkurencija ovom privatnom sektoru. Svijet i onako ostaje na mladima, pa evo daćemo njima i riječ. Ovaj vaš program kreće s onim najmlađima. Zapravo pripremili ste jednu zanimljivu predstavu Šegrta Hlapića. Pa... Tako je, ovaj program prigodom obilježavanja crkvenog goda započeo je već jučer, dakle izvedbom
predstave za djecu Šegrt Klapić, Gradskog amaterskog kazališta Županja u našem Domu kulture. Doista odaziv je bio jako dobar. Evo, popunili smo gotovo sva mjesta, učenici su se rado odazvali na ovaj program, budući da smo evo nekako htjeli sve te programe prilagoditi doista svim žiteljima naše općine, tako da smo evo i započeli program obilježavanja našega crkvenoga goda, iako je crkveni god, mi ga evo doživljavamo kao da je nekako bio naš nekako općinski dan sveukupno, jel? Tako da smo evo prvo za njih nešto pripremili, a nastavljamo evo već danas sa promocijom zbirke pjesama našega Bošnjačanina, iako sa spačvanskom adresom, Marija Vinkovića Dade, dakle večeras u prezentacijskoj dvorani Šumarskog muzeja. Zatim nastavljamo sa izložbom suvremene šokačke avangarde, također našega Bošnjačanina Mislava Lešića, sutra u 18 sati, navečer. Opet imamo jedan program u organizaciji Savjeta mladih općine Bošnjaci i evo, to je otprilike to što nas očekuje, dakle, sljedeći vikend, s tim da će se izložba održavati i u nedjelju i na sam dan našeg Kirbaja, Martin Dana, dakle 11.11. Gdje je postav izložbe? Postav izložbe je, dakle, preko puta općinske zgrade u, kako mi kažemo, u Bošnjacima, Babogrečevoj kući, koja je od ove godine postala vlasništvom naše općine. Dakle, jedan ovako dosta rustikalan prostor koji će doista pridonijeti doista ovoj izložbi slika našeg akademskog slikara. Dobro, malo ćemo sada prijeći i na Savjet mladih. Recite nam koliko vas ima. Ima nas 5 članova i 5 zamjenika članova i evo svi se dobro slažemo, djelujemo i stvarno evo, nešto radimo i upravo možemo vidjeti i plodove našega rada evo, sutra. Završnica ove manifestacije bit će jedan koncert, to ste vi pripremili. Tako je, koncert tamburaškog sastava Pravi put, no više bi ga okarakterizirali kao nekakvu zabavu. To će biti uistinu prava zabava, prvenstveno za mlade, no očekujemo i predstavnike cijele populacije, i starije i one mlađe. Evo i sve sad pozivam u subotu u 8 sati da dođete svi poslušate odlične mlade tamburaše i da se uz to zabavite. Gdje će imati koncert? To je u Domu kulture u općini Bošnjaci. Evo, dragi gledatelji, čuli ste poziv, dođite svakako u što većem broju i samo vam Bošnjačani nude jednu zabavu i veselje, zar ne? Dobro, evo recite nam još nešto malo o djelovanju mladih u vašoj općini. Pa, s obzirom smo vrlo mladi, mi smo predstavnici mladih u općini Bošnjaci, željeli smo uistinu čuti što mladi žele u općini Bošnjaci, tako da smo organizirali jednu opširnu anketu i evo sad imate ekskluzivne podatke. Predstavit ćemo vam, više od 200 osoba je odgovorilo na tu našu anketu, preko njih 100 je dalo pisani prijedlog, različite tribine, koncerti, različite manifestacije, predlažu različite edukacije, pogotovo sada u modi dosta govoriti o poduzetništvu, o financijama, o europskim fondovima. Mladi žele nešto bolje, žele živjeti u Bošnjacima i to se po tim samim podacima vidi. Preko njih 80%, preko 80% mladih vidi budućnost u Bošnjacima i upravo dali su nam povjerenje, dali su nam svoj prijedlog i žele ostati ovdje. Kako komunicirate s mladima? Preko društvenih mreža ili nekako drugačije? Za sada je to preko društvenih mreža isključivo, no imamo plan za budućnost, brojne projekte želimo ostvariti. Našu stranicu svakako želimo otvoriti, no tu će biti i različita predstavljanja udruge, dani otvorenih vrata. Želimo da što više mladih dođe i upozna Savjet mladih, da što više mladih dođe i upozna radnike općine, da upozna općinsko vijeće, da upozna načelnika, da se uistinu uključe u taj javni i politički život općine Bošnjaci. Znači, vrata vaše općine su uvijek otvorena, onima koji su zainteresirani mogu vam se slobodno obratiti. Tako je, tako je. Da, Savjet mladih je i zamišljen zakonski kao savjetodavno tijelo općinskog vijeća i načelnika. I oni su sad, evo, prilikom Kirbaja i dobili jedan ekskluzivan novi prostor, znači kao što je rekao Dominik 5+5, i mislim da će im taj prostor biti na opće zadovoljstvo, on je stvarno će biti moderno opremljen i da će oni moći svoje sjednice, ideje, sastanke
Jer vjerujte, moramo reći da je na mladima budućnosti. Moramo njima otvarati vrata, kao što je on rekao, jer vidite da se preko 80% ipak izjasnilo da bi svoju budućnost vide u Bošnjacima. I to je najveća vrijednost što možemo zamisliti u ovo vrijeme. Tako je, bitna i podrška same općine, a i da imaju neki adekvatan moderan prostor gdje oni mogu u suvremenim uvjetima napredovati dalje, za ne? Jer uvijek imate neke nove ideje, radite na brojnim projektima, sudjelovali ste, već smo i pratili neke od projekata u vašem muzeju, zar ne? Pa evo, jeste li vas dvojica bili uključeni u nekakve projekte? Pa za sada, s obzirom da je Savjet mladih vrlo mlad, još nismo stigli mnogo projekata odraditi, imamo toliko ideja, za sada je, pokrovitelji smo izložbe našega sumještanina Mislava Lešića Đurakovog i evo, prvi projekt nam je zapravo ova zabava, no toliko projekata imamo sada, organiziramo advent, nakon adventa bit će uistinu te brojne radionice, tribine, edukativni programi, različiti tečajevi, stvarno imamo, napisali smo program sa svim našim ciljevima, sa svim smjernicama rada, što želimo raditi, na koji način želimo predstavljati mlade u općini Bošnjaci i to smo temeljili na europskim dokumentima, tako da je taj program vrlo suvremen, vrlo europski i nadamo se da evo, dobro to radimo za sad. Naravno, evo, za svaku pohvalu. Još ćemo se malo osvrnuti na kulturne manifestacije u vašoj općini. Evo, uz ovu zbirku i izložbu, događa li se još nešto? Imate li još nekakvih planova za budućnost? Pa evo, kratko bih se samo osvrnuo na jedan, mogu doista reći, veličanstven kulturni događaj koji se odvijao u našoj općini protekli mjesec. Dakle, 37. smotra kazališnih amatera Slavonije i Baranje, koja je trajala, dakle, punih 5 vikenda, petak, subota, nedjelja. Po četvrtu godinu se održava u Bošnjacima, gdje je okupila doista jedan veliki broj posjetitelja, tako da smo u tom smislu postali središte kazališne umjetnosti ovog našeg prostora. A sve ovo, dakle, cjelokupni ovaj program, nekako smo htjeli utemeljiti na promociji naših ljudi. To je ovo što smo i dogovorili proteklih godina, budući da sam na čelu odjela za kulturu, da promičemo prije svega naše ljude, dakle naše umjetnike, naše Bošnjačane, kao što će biti slučaj ovoga vikenda, dakle večeras u 20 sati kad bude promocija zbirke pjesama Suza Šokačka, našega Marija Vinkovića. Dakle, uključit ćemo prije svega naše ljude, tako ćemo moći poslušati izvedbe naše muške pjevačke skupine Bajče iz Bošnjaka. Tu će biti urednica same zbirke Nevenka Nedić, Gloria Lamar, koja je bila također gost vaših emisija. Poslušat ćemo recenzenta zbirke, gospodina Ivicu Ivu Oršolića. I evo, to je što se tiče večerašnjega programa, kojeg ćemo nastaviti već sutra u 18 sati, dakle kad po treći puta za redom, što isto je vrijedna informacija, možemo predstaviti radove našeg akademskog slikara koji, iako živi u Zagrebu, ali uvijek se voli vratiti u svoje Bošnjake i pokazati nam svima čime se on zapravo bavi, tako da ćemo evo na adresi trga Fra Bernardina Tomelejakovića 4, ali kako mi kažemo Babogrečeva kuća, moći vidjeti njegove radove sve do ponedjeljka, dakle zaključno sa Martinom danom, kako bi mi rekli. Evo, drago nam je čuti da tako brižno čuvate tu slavonsku tradiciju zvukove tamburica i dajete primat baš vašim autorima, što je iznimno vrijedno i za samo mjesto i za općinu Bošnjake. Tako, evo, mislim, drago nam je što imamo takve ljude i bitno nam je iskoristiti njihove talente i pokazati kakve zapravo ljude imamo u svojoj sredini. Svakako da smo otvoreni za sve vidove umjetnosti, evo, u ovom smislu prevladava za sad kazališna umjetnost i pisana riječ, ali evo, vidjet ćemo kako ćemo organizirati već buduće događaje sa Savjetom mladih, a po anketi smo vidjeli da možemo doista puno toga očekivati u našoj općini. Evo, mi vam želimo puno uspjeha i u daljem radu. Mladi ste, pred vama je budućnost. Kazališni amaterizam je dobio evo, na svoje važnosti i ja mislim da ćete i dalje opravdati to povjerenje koje ste do sada pokazali. A također i samom načelniku želimo puno uspjeha i dalje u radu. Hvala vam što ste bili naši današnji gosti. Hvala vama što ste nas pozvali. Hvala.
Dragi naši gledatelji, u nastavku emisije imamo za vas novi recept. Kuhajte s nama punjene palačinke, šampinjonima i pilećim mesom. Pa pogledajmo. Dobar dan, dobrodošli u novo gastro druženje. Ja sam Marija i danas sam za vas pripremila palačinke punjene sa šampinjonima i pilećim fileom. Od sastojaka nam je potrebno brašno, mlijeko, jaja, ulje za prženje, šampinjoni, poriluk, naranđa, pileći file od prsa, vrhnje, papar, majčina dušica, sol i suhi začin. Od brašna i mlijeka i jaja ćemo zamutiti smjesu za palačinke. Znači, u smjesu ćemo još dodati ribanu naranđinu koricu. Naranđu obavezno uperite u vreloj vodi. Tavicu za palačinke ćemo jako ugrijati na jakoj vatri. Dok čekamo da nam se ulje ugrije, možemo početi sa pripremom nadjeva. Pileći file ćemo prorezati kroz pola prvo i izrezati ga na trakice. Ulje nam se dovoljno ugrijalo. Još ćemo jednu palačinku ispeći. Tavu za nadjev možemo ugrijati lagano. Palačinke su nam gotove. Sad ćemo preći na nadjev. Na vrelom ulju prvo popržimo narezanu piletinu. Za to vrijeme ćemo pripremiti poriluk. Njega ćemo narezati na kolutiće.
piletinu pržimo toliko da dobije boju. Potom ćemo narezati i šampinjone na listiće. Piletina se zapekla, sad ćemo ju izvaditi, staviti sa strane. Toj istoj masnoći ćemo popržiti poriluk. Kratko. Malo ga posolite da pusti svoj sok. Sad dodajemo gljive. I njih ćemo kratko popržiti. Vratit ćemo piletinu u tavicu. Sve izmiješati. I začiniti. Mješavinom suhi začina. Malo papra. I malo majčine dušice. Istjerit ćemo narandžu. Dodati sok naranđa na meso i kiselo vrhnje. Sve izmiješati i samo kratko vrijeme da prokuha. Nadjev je gotov, sad ćemo puniti palačinke. Samo ćemo
kroz sredinu. Stavljate nadjev. Preklopiti s jedne i s druge strane. I položiti na svježu salatu. Još jedno. Punjene palačinke sa piletinom i gljivama su gotove. Dobar tek. A se sjećaš kad smo pričali o zanimanju? Da. Ladna, koliko je sati? 10. Ti me zanimaš u ko znaš mama Vinkovac koji televiziji. Ovo snježno kaže. Želiš podebljati novčanik? Ma ništa lakše. Otpjevaj najdražu pjesmu, osvoji gledatelje svojim nastupom i uzmi nam 500, 1000 ili 2000 kuna. Te uđi u sljedeći krug natjecanja. Prijavi se na naš mail, ostavi svoje podatke i čekaj naš poziv. Budi hrabar, dođi, jer mikrofon je samo tvoj.
Hrvatski sabor raspravljat će o prijedlogu novog kalendara blagdana i spomendana kojim se među ostalim Dan državnosti vraća na 30. svibnja, datum na koji se obilježavao do 2001. godine i koji označava konstituiranje prvoga višestranačkog demokratskog sabora 1990. godine. Druga promjena odnosi se na 18. studenog koji postaje Dan sjećanja na žrtve Domovinskog rata i Dan sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje i bit će neradni dan. Prema prijedlogu se modificira i nekoliko spomendana koji nisu neradni dani. Tako će 15. siječnja uz Dan međunarodnog priznanja postati i Dan mirne reintegracije Hrvatskog Podunavlja, a 9. svibnja obilježavat će se kao Dan Europe i Dan pobjede nad fašizmom. Dan neovisnosti bi se prema novom prijedlogu obilježavao 25. lipnja na dan na koji se dosad slavio Dan državnosti i ne bi bio više blagdan nego spomendan, a 8. listopada postao bi Dan Hrvatskog sabora. Petnaestak pacijenata je bez objašnjenja u posljednjih nekoliko mjeseci odustalo od ugradnje proteze koljena u klinici za traumatologiju. Jedan pacijent potvrdio je da je dobio poruku gdje se upozorava kako se u javnim ustanovama, znači državnim ustanovama u Republici Hrvatskoj, ugrađuju neadekvatni implantati, kaže docent primarius doktor znanosti Srećko Sabalić, predstojnik klinike za traumatologiju KBC Sestre Milosrdnice. Tko je i kako došao do popisa pacijenata i njihovih brojeva, te im slao uznemirujuće poruke, istražuje se. Podaci se čuvaju u bolnicama i u odjelima koji se time bave, istražit će se i vjerujem da će se pronaći tko je dao te podatke, rekao je ministar zdravstva Milan Kujundžić. Grad Vukovar dobio je modernu atletsku stazu. Riječ je o dodatnom sportskom sadržaju uz šetnice uz Dunav ili uz park u šumi Adica na kojoj građani mogu rekreativno trčati. Investicija izgradnje atletske staze vrijednosti je 5,5 milijuna kuna, od čega je 3,5 milijuna kuna uloženo u pripremu staze za postavljanje obloga, a preostalih 2 milijuna kuna uloženo je u postavljanje tartan staze. Nakon ove prve faze uslijedit će i druga faza radova, izgradnja parkirnih mjesta u neposrednoj blizini stadiona HNK Vukovar 91, slačionica i tribina. Nastavlja se štrajk u osnovnim i srednjim školama Hrvatske. Danas štrajkaju škole u Vukovarsko-srijemskoj i Karlovačkoj županiji, a u ponedjeljak će štrajkati škole u Splitsko-dalmatinskoj i Požeško-slavonskoj županiji. Poručili su čelnici dvaju sindikata prosvjetnih radnika koji štrajkaju već 20. dan. Predsjednik nezavisnog sindikata zaposlenih u srednjim školama Hrvatske Branimir Mihalinec ocijenio je kako je prosvjed na Markovu trgu pokazao da zahtjevi za povećanjem koeficijenata nisu zahtjevi sindikalnih čelnika, već mnogobrojnog članstva koje se tamo okupilo. 5000 ljudi jednoglasno podržava zahtjeve i spremno je ići do kraja, a ostalih 63.000 članova su u štrajku. To je snažna poruka vladi, ustvrdio je Mihalinec. U Narodnoj knjižnici i čitaonici Svetog Benedikta u Nuštru jučer je održana radionica osmišljavanja i dizajniranja slikovnice. Učenici prvih i trećih razreda osnovne škole Zrinskih Nuštar pisali su i oslikavali vlastitu slikovnicu pod vodstvom svoje učiteljice Sanje Lovrić. Radionica je održana u sklopu Mjeseca Hrvatske knjige i akcije U ritmu čitanja, koja traje od 15. listopada do 15. studenog diljem Hrvatske. Godinama sa svojim učenicima sudjelujem u natječaju Moja prva knjiga, a prva knjiga svakog djeteta je slikovnica, pa su tako radeći na tim natječajima nastale prekrasne dječje priče koje srećom neke sam sačuvala, neke su mi vraćene i sačuvala sam i danas uživam u njima. Imali smo predstavljanje knjige Julijane Adamović Divlje guske, zatim su to bile radionice, čitanja javna i pozivam evo ovom prilikom 11.11. na Dan hrvatskih knjižnica. Imat ćemo besplatan upis i obnovu članstva, pa svi koji žele postati članovi knjižnice mogu doći i upisati se na taj dan. Vrijeme.
Umjereno i pretežno oblačno uz više sunca u Dalmaciji i na istoku Hrvatske. Ujutro u unutrašnjosti magla. Od sredine dana mjestimične kiše bit će na sjevernom Jadranu i u Gorju, a u noći na subotu u većini krajeva. Lokalno je moguća obilnija oborina. Na kopnu vjetar slab do umjeren jugoistočni i istočni, a na Jadranu jugo koje će tijekom dana jačati na jako. Najviša dnevna temperatura između 12 i 18 stupnjeva Celzijevih, u Dalmaciji malo viša. Plesna mreža Hrvatske iz Zagreba došao u svoju završnicu. Glavni partner im je glazbena škola Josipa Runjanina Vinkovci i plesni odjel škole suvremenog plesa Ane Maletić. Razvoj publike suvremenog plesa u Vinkovcima i razvijanje ljubavi prema scenskom pokretu osnovni je cilj projekta. Više o svemu reći će nam plesna pedagoginja iz glazbene škole Josipa Runjanina Vinkovci, Olesija Martinjuk. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, prvenstveno bih htjeli najaviti naš veliki, jako bitan projekt koji podržava Ministarstvo kulture Republike Hrvatske potporom umjetničkoj organizaciji Plesna mreža Hrvatske. Ove godine sudjelujemo mi plesači iz glazbene škole, odjel suvremenog plesa. Pripremali smo se i u nedjelju, evo, imamo koncert koji je u 18 sati. Ovim putem pozivamo sve zainteresirane, možda i buduće plesače, bivše plesače da nas dođu podržati. A moramo pozdraviti i našu najslađu gošću do sada, a to je naša Sara Korov, učenica 3. razreda osnovne škole, plesne škole za suvremeni ples. Dobar dan, Sara, dobro nam došla. Dobar dan. Kako si nam? Dobro, malo umorno. Od plesanja? Da. Dobro. Evo, reci nam, koliko dugo plešeš? Plešem već 3 godine, volim plesati, lijepo mi je na plesu i od mala sam isto plesala. Dobro, također sudjeluješ u ovome programu, izvešćete svoju točku u nedjelju, zar ne? U kazalištu? Da. Što ste pripremile? Pripremili smo 3 koreografije i plesat će i veliki i zajedno ćemo svi plesati. Svaka čast. Dobro, evo malo ćemo s našom plesnom pedagoginjom popričati još o ovome programu kojeg ste pripremili za nedjelju. Tu nećete sudjelovati samo vi iz glazbene škole, nego bit će tu još plesača, da, zanimljivih i breakdansa i različitih plesnih studija, pa evo nešto malo o tome. Evo sad u nedjelju u projektu sudjeluje prvenstveno naš plesni odjel suvremenog plesa, također i naši učenici koji su već završili osnovnu školu, naše učenice koje su već sad velike djevojke, koje i dalje njeguju ples. Pozvali smo i njih da sudjeluju u ovom programu i dosta brzo mogu reći da smo se našle u par proba. Isto iz naše škole sudjeluje komorni orkestar pod vodstvom Blanke Brlić. Isto imaju svoju kompoziciju isto Kuć Šumari, plesni klub D&D, plesni studio Illusion iz Osijeka i break sekcija Apelom pod vodstvom Domaga Jurkovića. Tako da radujemo se takvoj suradnji. Evo, možemo reći da prvi put je u Vinkovcima takav projekt da su svi plesači grada na jednom mjestu. I evo, zbilja
jako se radujemo i veselimo i nadamo se da ćemo i u buduće primjenjivati takve projekte. Vrlo zanimljiv događaj i možemo reći da je ulaz slobodan, tako da mogu svi doći tko je zainteresiran, tko voli plesne pokrete i evo prilika da vide zapravo raznovrsne plesove na istoj sceni. Tako je, istina. Ulaz je besplatan. Evo, cilj ovog projekta nam je kroz određene imperativne alate i metodologiju detektirati i mapirati i aktualizirati potencijalne plesne scene u određenim gradovima, a to je sad ovaj put Vinkovci. Evo, inače, vi se dugi niz godina bavite plesom, bili ste i balerina, pa nam recite nešto malo gdje ste završili tu plesnu akademiju i gdje ste studirali i sad evo radite trenutno u glazbenoj školi. Evo, krenula sam sa plesom dosta rano, već sa 3 godine. Rođena sam u Ukrajini, tamo sam i počela svoje prve plesne korake u baletnoj trupi. Sa preseljenjem sa svojih 8 godina u Hrvatsku sam nastavila naravno sa klasičnim baletom u glazbenoj školi u Osijeku, Franje Kuhača. Nakon toga sam ostala u radnom odnosu u HNK Osijek. Na sceni sam sveukupno bila 16 godina. Kao balerina? Tako je, tako da imamo dosta iskustva na sceni. Nakon toga sam odlučila i dalje ići i razvijati se malo na profesionalnijoj bazi. Vratila sam se u Kijev, u svoj rodni grad, jer tamo ima Nacionalna plesna akademija za kulturu i umjetnost. Naravno, plesni smjer, tako da evo, magistrirala sam upravo ovo proljeće. Sa djecom radim već 7 godina i jako me to veseli i radim se i u budućem tom radu. Evo, vrlo zanimljiva karijera do sada, a tako ste mladi. Recite nam, kakve sve sekcije vodite u glazbenoj školi plesa? Naš odjel je općenito suvremenog plesa, ali suvremeni ples sadržava u planu i programu 3 predmeta. Ritmiku, gdje djeca najviše pokret povezuju sa glazbom, funkciju tijela, to su vježbe za raspon koje su općenito povezane, konekcija određenih dijelova tijela, raspon i isto tako imamo i solfeggio gdje djeca uče note i onda sa tim svojim znanjem sve prenose u dvoranu i na note rade plesni pokret, jednostavno, najjednostavnije rečeno, i suvremeni ples samo kao dio, koreografijski dio za nastupe. Evo, poslije u 3. razredu osnovne škole, 4 godine traje osnovna plesna škola, u 3. razredu dobivaju još i 2 sata klasičnog baleta i klavir. Jesu li Vinkovčani zainteresirani za suvremeni ples? Imate li dosta polaznika? Vinkovčani su zainteresirani s obzirom da nemamo, nažalost, ali evo, zbog toga baš i radimo ovakve projekte, neku širu scenu malo plesne kulture. Vinkovčani su zainteresirani, ali prvenstveno ovim putem isto tako želimo pozvati dečke na ples. Imamo jako puno cura, manji broj dječaka i borimo se za njih i zato ovim putem pozivamo sve dječake, sve osnovne školce da nam se pridruže i vidjet će suvremeni ples da je zaista i za jedan spol i za drugi. Da, uvijek je to problem s muškim plesačima, ali evo, mislim da je ovo jedinstvena prilika i ujedno sam projekt potiče to na razvoj publike u samim Vinkovcima. I mislim da je ovo stvarno jako lijepi projekt kojeg ste evo, zajedno sa Zagrebom napravili i koje ćete prezentirati nama u nedjelju. Hvala. Dobro, još ćemo malo napomenuti samo kada sve počinje u nedjelju, u koliko sati. U nedjelju u kazalištu Joze Ivakić u 18 sati, ulaz je besplatan, pozivamo sve zainteresirane plesače ili možda koji žele to postati da pogledaju malo plesnu kulturu, općenito suvremene plesne scene. Sara, reci nam ti još s čime se još baviš osim plesa? Bavim se klavirom, idem na solfeggio, kod kuće plešem, idem u školu i u slobodno vrijeme se igram. Pa kako ti to sve stigneš? Pa kada dođem kući napišem zadaću, prvo mi je škola i ples, a onda sve ostalo na drugom mjestu. Bravo. Predivno, bravo. Reci mi, koji ti je najdraži predmet u školi? Najdraži predmet u školi mi je matematika. Matematika? Izvrsno. Ti si sigurno neka odlikašica. Je, pa što je na plesu, što je u škole. Koja vrsta plesa ti je najdraža? Najdraža mi je balet. Balet? Znači, vidi se da je tvoja učiteljica napravila pravi posao, da je razvila tvoju ljubav i kod tebe. Je li je? Da, je. Je?
Dobro. Plešeš li neke druge plesove ili samo suvremeni ples? Plešemo breakdance. Breakdance? Nekad plešemo balet, klasični balet. A najviše plešemo suvremeni ples. Da, breakdance većinom to oni pokušavaju sami za sebe. Mm-hmm. Mi u školi nemamo trenutno, ali ovoga naravno u breakdance-u ima dosta nekih tih poza koji zahtijevaju balans, ravnotežu. To ne možemo mi sad nazvati breakdance, naš je suvremeni ples, ali naravno da djeca to, evo, dosta naših polaznika, baš kod kolege doma koja pleše na breakdance-u i dosta tog mogu povezati. Ovo radimo na balans i mi i tamo i tako, dosta složno. Njih zapravo i privlače ti moderniji mm-hmm. plesovi, ali to se može naučiti kroz neke radionice, vjerojatno. Da, može se. Evo, mm-hmm. samo se treba organizirati i više stručnog kadra uvijek. To je isto problem. Da. Pa da. Imate li u svojoj školi nekakve te radionice dodatne? Mogu li se prijaviti zainteresirani? Imali smo jedne godine, isto smo surađivali sa plesnom mrežom, to je isto bio neki šesti mjesec. Mm-hmm. Evo, imamo i sad ovaj projekt. Općenito radimo samo sa našom školskom djecom i sa predškolom. Isto da napomenemo, imamo i djecu u predškoli već od treće godine života do sedme. Idu i onda nastavljaju u prvi razred osnovne škole. Tako da neke posebne radionice za djecu koje nisu naše učenike nismo napravili, evo, ali ovo je prvi projekt kroz koji bi htjeli pozvati i ostale da možda idući put da već sudjeluju djeca i malo stariji, ne moraju biti samo djeca, djevojke, momci koji su zainteresirani, znači mogli bi skupa nešto napraviti u suvremenom plesu. Pa evo, nudite i neke nove vidove plesa, da ne bude sve da su samo kulturno-umjetnička društva i oni stari tradicionalni plesovi, nego nešto malo modernije, nešto drugačije, da. Originalno. Evo, ovaj put će nam doći isto kao gost plesni studio Ilužan pod voditeljicom Ivana Crnković i breakdance koji smo već spominjali, to je isto nova grana u Vinkovcima, koreografija Domagoj Jurković i isto tako naše učenice koje su završile naš suvremeni ples okušavaju se u drugim stilovima plesa. One će isto predstaviti modern ples, malo će se odmaknuti od suvremenog dijela. Jedan dio imaju sa našim školskim, a drugi opet već malo u drugom smjeru. I ovaj plesni studio D&D također. D&D isto tako, da, latinoamerički standard plesovi isto tako, da. Evo, jedinstvena prilika da pokažete ono što godinama vježbate i što neki, evo, iz ljubavi rade, zar ne, Sara? Da. Jako voliš plesati? Da, volim. Dobro. Hvala vam lijepo što ste bile naše gošće i evo što ste nam prezentirali ovaj zanimljivi projekt Plesnu mrežu Hrvatske, razvoj publike u gradu Vinkovcima. Želimo vam puno uspjeha na nastupu. Hvala. Hvala. Treba će nam. Hvala. A dragi gledatelji, mi ćemo u nastavku pogledati prilog. Već nekoliko mjeseci u Bizovačkim Toplicama nude dodatnu uslugu. Riječ je o robotskoj neurorehabilitaciji donjih ekstremiteta. Tretman je idealan za osobe s narušenom biomehanikom hoda, ubrzava obnovu motorike kod osoba s neurološkim i ortopedskim oštećenjima hoda, liste čekanja ne postoje, a rezultati su odlični i brzo vidljivi. Pogledajmo. Na području Hrvatske svega su dva uređaja za robotsku neurorehabilitaciju. Ovaj treći od sada je dostupan u našoj blizini, a njegova posebnost je što pruža jedinstvene usluge poput vježbanja hoda po stepenicama, što ga čini jedinstvenim u cijeloj domovini. Pacijent trenutno hoda u ravnome modu, to je mod kojim pokušamo vratiti funkciju hoda po ravnom, a postoje još dva moda, to je hod uzlaska i silaska sa stepenica, pomoću kojega nastavimo aktivirati još više mišićnih vlakana i tako normalno pospješili i ubrzali rehabilitaciju. Napokon još dodatna usluga za Slavoniju i Baranju. Radimo kao i sve ostalo sa visoko educiranim kvalitetnim fizioterapeutima, cjelokupnim medicinskim osobljem. Nadamo se privući i strane pacijente. Vježbe nisu jednostavne, zahtijevaju od pacijenta veliku motiviranost, a rezultati su najbolji pokazatelj da se trudi radi isplate. Jesu naporne i ne treba shvaćati ovaj robot kao nešto gdje vas se stavi i gdje samo uživate i gledate u ekran. Znači, ovaj ekran ispred pacijenta ima nekakvu ulogu, a to je da takozvani feedback daje, pošto taj uređaj ima senzorne ploče na kojima pacijent stoji, pa pacijent zna koliko staje i koliko se trudi. Znači, očitava nam rad pacijenta. Nikad terapija robotom ne ide sama, nego uz nju ide popratno kinezoterapija i fizikalna terapija u ukupnom trajanju minimalno 2 sata dnevno.
Vrijednost investicije je nešto manje od 2 milijuna kuna, a do danas je odrađeno već 900 tretmana uz pomoć robota. Potražnja za uslugom je velika, liste čekanja ne postoje, no ova usluga dostupna je isključivo privatno, što znači da HZZO ne pokriva troškove robotske neurorehabilitacije. Cijena usluge je 600 kuna po tretmanu, a minimalno trajanje rehabilitacije je 6 dana. Ono najpozitivnije su pak rezultati koji su brzo vidljivi. Pacijente u samo 2 tjedna, pa čak i kraće, uspio uspostaviti normalan balans, nije ga više zanosilo, pojačao je donje ekstremitete, znači snagu. Rezultati su odlični. Stručni tim, najsuvremenija oprema, volja i motiv, ključ su uspjeha i dobrih rezultata koji su zahvaljujući robotskoj rehabilitaciji vidljivi kod pacijenata oboljelih od multiple skleroze, mišićne atrofije i cerebralne paralize, ali i osoba koje se liječe nakon moždanog udara i brojnih drugih bolesti. Željeli smo se nečem istaknuti i smatram da nas ovo sada zaista ozbiljno stavlja na mjesto jednog ozbiljnog lidera zdravstvenog turizma u Hrvatskoj.
Dragi naši gledatelji, stigli smo do kraja emisije. Hvala vam što ste bili s nama, želimo vam ugodan vikend i do ponedjeljka. Yeah.